Ispred moje radionice od ponedjeljka je parkiran kamionet. Riječ je o kamionetu iz 2019. godine, od onih kakve vlasnici paze kao da su još jedan član obitelji. Vlasnik mi je rekao da je primijetio nešto čudno s kočnicama, da mu se papučica činila malo spužvastom, da je automobilu trebalo malo više vremena da se zaustavi nego što se sjećao, da je odvezao kamionet u jednu radionicu i da su mu rekli da mora promijeniti cijeli kočioni sustav. Diskove, pločice, čeljusti, kočionu tekućinu, crijeva, sve. Dali su mu ponudu od $1200. Rekao mi je da želi drugo mišljenje. A ono što sam pronašao u prvih 60 sekundi koje sam proveo s njegovim kamionetom, ostavilo ga je bez riječi. Jer ono što sam pronašao bio je problem koji se rješavao s $20 i 5 minuta rada. Nije trebalo mijenjati diskove, nije trebalo mijenjati čeljusti, nije trebalo mijenjati ništa od onoga što su mu u onoj drugoj radionici rekli. Problem nije bio u mehaničkim komponentama kočnica. Bio je u nečemu puno jednostavnijem. Nečemu što velike radionice ne žele da znate, jer ako ovaj problem možete riješiti u vlastitoj garaži, nećete platiti $1200 koliko oni naplaćuju za nepotreban rad. Pokazat ću vam točno što sam učinio s tim kamionetom, redoslijedom kojim sam to učinio, koliko košta i gdje to nabaviti. Jer ono što sam otkrio nakon 25 godina guranja ruku u kočione sustave jest da 80% problema s kočnicama koji se čine ozbiljnima to nisu. To su problemi s osnovnim održavanjem koje svatko može riješiti u svojoj garaži s alatima koje već ima kod kuće. I ne govorim o nečem kompliciranom. Govorim o jednostavnom testu koji traje 60 sekundi i koji će vam točno reći što se događa s vašim kočnicama prije nego što potrošite novac na stvari koje vam ne trebaju. Ostanite sa mnom, jer na kraju ovog videa znaćete točno kako provesti ovaj test na vlastitom automobilu, kako protumačiti rezultate i kako odlučiti trebate li doista skupi popravak ili trebate samo napraviti podešavanje koje košta manje od onoga što potrošite na ručak. I vaše će kočnice raditi kao nove, a da niste morali prodati bubreg da biste platili radionicu. Sada, prije nego što vam pokažem test koji mehaničari ne žele da znate, tehniku od 60 sekundi koja će vam uštedjeti $100 na nepotrebnim dijagnostikama, moram nešto spomenuti. Sve što vam danas pokazujem samo je jedno poglavlje puno opsežnijeg arhiva koji sam prikupio tijekom svojih godina u radionici. Zovem ga priručnik praktičnog mehaničara. To su 3 sveska ovih jednostavnih dijagnostika. Sustavi za provjeru kočnica bez posebnih alata. Trikovi kako znati kada stvarno treba promijeniti pločice, a kada samo treba napraviti podešavanje, metode za odzračivanje kočione tekućine kod kuće, bez potrebe za dizalicom i popravci koje svatko može napraviti u svojoj garaži za manje od 1 sata. Trenutačno postoji posebna ponuda za one koji gledaju video. Poveznicu ćete pronaći u opisu, a QR kod u gornjem desnom kutu zaslona. To je ostatak skrivenog znanja. Ali vratimo se na kočnice, jer ono što ću vam sada ispričati je dio koji mijenja sve. Prijeđimo na stvar. Kočnice vašeg automobila najvažniji su sigurnosni sustav koji imate. Važniji od zračnih jastuka. Važniji od sigurnosnih pojaseva. Važniji od kamera za vožnju unatrag. Jer kočnice su jedina stvar koja vas sprječava da udarite u nešto kada nešto pođe po zlu na cesti. A industrija kočnica jedna je od najprofitabilnijih za mehaničarske radionice. Jer kada se bojite da će vam kočnice otkazati, spremni ste platiti bilo što da ih popravite. I radionice to znaju. Zato je tako uobičajeno da preporučuju nepotrebne radove. Zamjenu diskova kada im je potrebno samo čišćenje. Zamjenu čeljusti kada im je potrebno samo podmazivanje. Zamjenu kočione tekućine kada samo treba odzračiti zrak iz sustava. Ali ovdje je tajna koju radionice ne žele da znate. Većina problema s kočnicama
može se dijagnosticirati u 60 sekundi jednostavnim testom koji ne zahtijeva posebne alate. I taj test je onaj koji ću vas danas naučiti. Test se zove test pritiska na papučicu kočnice. Toliko je jednostavan da se čini smiješnim što radionice naplaćuju $100 da bi ga provele. Ali to rade jer vi ne znate kako to učiniti sami. I zato što kada ne znate, spremni ste platiti. Evo što morate učiniti. Sjednite na vozačko sjedalo, ugasite motor i čvrsto pritisnite papučicu kočnice. Nemojte je nagaziti, samo je pritisnite. Sada zadržite pritisak. Papučica bi se trebala osjećati čvrsto. Ne bi se smjela pomicati prema dolje dok držite pritisak. Ako papučica polako tone dok držite pritisak, to znači da postoji curenje u hidrauličkom sustavu. Može biti da kočiona tekućina curi kroz oštećeno crijevo ili da glavni cilindar otkazuje. Ako papučica tone, imate problem koji zahtijeva hitnu pozornost. Drugi korak. Upalite motor. Držite nogu na papučici kočnice s istim pritiskom. Papučica bi se trebala lagano spustiti kada se motor pokrene. To je normalno. To znači da servo kočnica radi. Servo kočnica je uređaj koji koristi pritisak motora kako bi povećao silu koju primjenjujete na papučicu. Ako se papučica ne spusti kada se motor pokrene, servo kočnica ne radi. Može biti odspojeno vakuumsko crijevo ili oštećena membrana. Treći korak. S upaljenim motorom pritisnite papučicu kočnice nekoliko puta. Prvi pritisak trebao bi biti onaj koji se najviše spusti. Sljedeći pritisci trebali bi biti progresivno čvršći. Papučica bi se trebala lagano podići svaki put kada je otpustite. Ako se papučica osjeća spužvasto, kao da pritiskate spužvu, to znači da ima zraka u hidrauličkom sustavu. Zrak u kočionom sustavu je opasan jer se zrak komprimira, a kada se zrak komprimira, sila koju primjenjujete na papučicu ne stiže u potpunosti do pločica. Automobil ne koči s istom učinkovitošću. Četvrti korak. S upaljenim motorom i automobilom u neutralnom stupnju prijenosa čvrsto pritisnite papučicu kočnice i držite pritisnutu 30 sekundi. Ako papučica ne potone tijekom tih 30 sekundi, hidraulički sustav je ispravno zabrtvljen. Ako papučica polako tone, negdje u sustavu postoji curenje. Može biti u glavnom cilindru, u crijevu ili u čeljusti. To je cijeli test. 60 sekundi. 4 koraka. I time već točno znate kako je vaš kočioni sustav. Ne trebate dizalicu, ne trebate računalo, ne trebate posebne alate. Trebate samo svoju nogu i svoju pozornost. Sada, dopustite mi da vam ispričam što se dogodilo s kamionetom klijenta koji je stigao u ponedjeljak. Proveo sam cijeli test u 60 sekundi. Papučica se osjećala čvrsto s ugašenim motorom. Kada sam upalio motor, papučica se lagano spustila, što je ukazivalo na to da servo kočnica radi dobro. Ali kada sam držao papučicu pritisnutu 30 sekundi, primijetio sam da papučica tone vrlo polako. Vrlo polako, ali je tonula. To je značilo da negdje u sustavu postoji vrlo malo curenje. Nije to bilo veliko curenje. Bilo je to curenje toliko malo da vlasnik nije primijetio gubitak tekućine u spremniku. Ali bilo je dovoljno da se papučica osjeća spužvasto i da automobilu treba malo više vremena da se zaustavi. Tada sam vizualno pregledao cijeli sustav. Crijeva, čeljusti, cilindre stražnjih kotača. Nisam pronašao nikakvo vidljivo curenje. Sve dok nisam pregledao glavni cilindar, koji je komponenta montirana na servo kočnicu, točno ispred vozača. Tamo sam pronašao malu mrlju kočione tekućine na donjem dijelu cilindra. Bilo je to curenje toliko malo da je tekućina isparavala prije nego što bi pala na tlo. Ali bilo je dovoljno da sustav polako gubi pritisak. Rješenje nije bilo promijeniti glavni cilindar. Nije bilo promijeniti cijeli kočioni sustav. Rješenje je bio komplet za popravak glavnog cilindra. Komplet koji sadrži neke nove gumene brtve i neke opruge.
košta $20 u bilo kojoj trgovini autodijelova. Posao zamjene brtvi glavnog cilindra nije kompliciran. Cilindar se skine, rastavi, promijene se brtve, ponovno se sastavi i sustav se odzrači kako bi se uklonio zrak. Ukupno 1 sat rada. Naplatio sam klijentu $80 za rad. Druga radionica mu je dala ponudu od 1200. Klijent je otišao s osmijehom koji mu nije stajao na licu. A ja sam otišao sa zadovoljstvom što sam riješio stvarni problem, a ne što sam prodao nepotreban rad. Ne, to je ono što želim da vi možete učiniti. Ne želim da postanete mehaničari. Želim da znate dovoljno kako ne biste bili prevareni. Želim da znate napraviti ovaj test od 60 sekundi. Kako biste saznali je li problem stvaran ili je to samo manji problem koji se može riješiti s $20. Dopustite mi da vam objasnim što znači svaki rezultat testa. Ako papučica tone s ugašenim motorom, imate curenje u hidrauličkom sustavu. Može biti da kočiona tekućina curi kroz oštećeno crijevo, kroz čeljust koja ima oštećenu brtvu ili kroz glavni cilindar. Prvo što morate učiniti jest provjeriti razinu kočione tekućine u spremniku koji se nalazi ispod poklopca motora. Ako je razina niska, potražite curenje. Vizualno pregledajte sva crijeva, sve spojeve, sve kočione čeljusti. Ako pronađete curenje, to je uzrok. Ako ne pronađete vidljivo curenje, glavni cilindar možda otkazuje iznutra. Tekućina bježi kroz unutarnje brtve cilindra i vraća se u spremnik. To je rjeđe, ali se može dogoditi. Ako se papučica ne spusti kada se motor pokrene, servo kočnica ne radi. Provjerite vakuumsko crijevo koje ide od motora do servo kočnice. To je debelo crijevo koje spaja stražnji dio motora sa servo kočnicom, koja se nalazi točno iza spremnika kočione tekućine. Ako je crijevo odspojeno, puknuto ili napuknuto, servo kočnica ne prima vakuumski pritisak koji joj je potreban. Može biti i da je membrana servo kočnice oštećena. U tom slučaju servo kočnica se mora zamijeniti, ali najčešći problem je odspojeno ili oštećeno vakuumsko crijevo. Ako se papučica osjeća spužvasto, ima zraka u hidrauličkom sustavu. Zrak ulazi u sustav kada razina tekućine padne prenisko, kada postoji curenje ili kada je rađen neki rad na kočnicama, a sustav nije ispravno odzračen. Rješenje je odzračivanje kočionog sustava. To znači otvoriti ventile za odzračivanje na svakoj kočionoj čeljusti i ispumpati novu tekućinu kroz sustav kako bi se izbacio zrak. To je posao koji se može napraviti kod kuće s ključem za odzračivanje i bocom kočione tekućine. Ali ako se ne osjećate ugodno radeći to, bilo koja radionica to može učiniti za razumnu cijenu, a ne za $1200. Ako se papučica osjeća čvrsto, ali automobil ne koči dobro, može biti da su kočione pločice istrošene, može biti da su diskovi izgrebani, može biti da su pločice onečišćene uljem ili mašću, ili može biti da su diskovi deformirani. Ako su diskovi deformirani, osjetit ćete vibraciju na papučici kočnice kada kočite pri visokim brzinama. Ako su pločice istrošene, čut ćete metalno škripanje pri kočenju. To su problemi koji zahtijevaju zamjenu pločica, a vjerojatno i diskova, ali uočite razliku. To su mehanički problemi koji se otkrivaju ponašanjem automobila, a ne testom papučice. Ako papučica polako tone samo kada je motor upaljen, curenje je u glavnom cilindru. Tekućina bježi kroz unutarnje brtve cilindra i vraća se u spremnik. Nema vidljivog curenja jer tekućina nikada ne napušta sustav. Ali pritisak se ne održava jer se tekućina kreće unutar cilindra umjesto da ide prema čeljustima. Rješenje je zamjena brtvi glavnog cilindra ili zamjena cijelog cilindra. Novi glavni cilindar košta između $80 i $150. Rad za njegovu zamjenu traje otprilike 1,5 sat, ne $1200.
Sada želim s vama razgovarati o nečemu što mnogi vozači ignoriraju, a što je jedan od glavnih uzroka problema s kočnicama koji se čine ozbiljnima, a nisu. Kočiona tekućina. Kočiona tekućina s vremenom upija vlagu iz zraka. Kada tekućina upije vlagu, njezino vrelište opada. A kada tekućina zakipi unutar kočionih čeljusti, stvara mjehuriće pare. Para se može stlačiti, pa kada pritisnete papučicu, dio sile odlazi na stlačivanje pare umjesto na pločice. Papučica se osjeća spužvasto i automobil loše koči. A problem je češći nego što mislite. Vidio sam automobile stare 10 godina u kojima kočiona tekućina nikada nije promijenjena. Tekućina izgleda kao tamna kava i ima miris po paljevini. I vlasnici se pitaju zašto kočnice ne rade dobro. Rješenje je jednostavno. Promijeniti kočionu tekućinu. 1 litra kočione tekućine košta između $8 i $15. Posao odzračivanja sustava i zamjene tekućine košta oko $100 u radionici. Ne 1200. I evo trika koji radionice ne žele da znate. Možete kupiti tester kočione tekućine u bilo kojoj trgovini autodijelova za manje od $20. To je mali alat koji se uroni u spremnik kočione tekućine i mjeri količinu vlage koju je upila. Ako mjerač pokazuje da tekućina ima više od 3% vlage, vrijeme je za zamjenu. Ako ima više od 5%, tekućina više nije sigurna. S tim alatom točno znate trebate li promijeniti kočionu tekućinu ili ne. I ne morate čekati da vam u radionici kažu da trebate kompletnu zamjenu cijelog sustava. Još jedna stvar o kočionim diskovima. Mnoge radionice preporučuju zamjenu kočionih diskova svaki put kada mijenjaju pločice. To nije uvijek potrebno. Kočioni diskovi se mogu tokriti ako imaju površinske ogrebotine ili ako su lagano deformirani. Tokrenje je proces koji uklanja mali sloj metala s površine diska kako bi ona ostala ravna i glatka. Košta između $20 i $30 po disku. Zamjena novog diska košta između $60 i $150 po disku. Ako disk nije ozbiljno oštećen, njegovo tokrenje je puno ekonomičnija opcija. Ali radionice radije mijenjaju diskove jer je to brže i profitabilnije za njih. I zato što većina vozača ne zna da je tokrenje opcija. Prije 25 godina, kada sam počeo u radionici, nisam znao ništa o ovome. Učio sam na teži način, mijenjajući dijelove koji nisu trebali zamjenu, gubeći novac na pogrešne dijagnostike, sve dok nisam shvatio da većina problema s kočnicama nisu mehaničke katastrofe. To su problemi s održavanjem. A održavanje se može obaviti kod kuće s jednostavnim alatima i ispravnim informacijama. Sve te informacije, sve te testove, sve te trikove za dijagnosticiranje kočnica u 60 sekundi, stvarne troškove svakog popravka i alate koje trebate imati u svojoj garaži, prikupio sam u arhivu koji zovem Priručnik praktičnog mehaničara. To su 3 sveska koja sadrže kompletne vodiče za održavanje svakog sustava vašeg automobila, uključujući kočioni sustav, ovjes, upravljač, električni sustav i motor. Svaki vodič sadrži jednostavne testove koje možete napraviti u svojoj garaži, alate koje trebate i stvarne troškove svakog popravka. Ako vam je ovaj video bio koristan, ako vam se svidio stil i želite naučiti više, imam posebnu ponudu za vas. Poveznicu ćete pronaći u opisu videa, a QR kod u gornjem desnom kutu zaslona. To je potpuni pristup 3 svescima priručnika. Tamo su svi testovi kočnica koje sam danas spomenuo i još mnogi drugi. Kompletni dijagnostički sustavi kako nikada više ne biste morali platiti nepotrebnu dijagnostiku. Znanje koje mi je trebalo 25 godina da naučim i koje sam odlučio podijeliti s onima koji žele biti vlasnici vlastitog automobila. Nije potrebno da danas išta kupite, ali ako želite imati potpuno znanje, ono koje će vam uštedjeti stotine ili tisuće dolara na nepotrebnim popravcima, poveznica je tamo.
a ako ne, i to je u redu. S ovim što sam vam danas pokazao, već imate dovoljno za početak. S testom papučice, s provjerom razine tekućine, s pregledom pločica, već ste bolji od 80% vozača koje poznajem. Javite mi u komentarima jeste li imali problema s kočnicama. Recite mi kakav je bio osjećaj na papučici. Ako ste napravili test, recite mi što ste pronašli. Ja čitam sve komentare i odgovaram uvijek kada mogu. Ako imate pitanja o nekom određenom problemu, pitajte i daću vam svoje iskreno mišljenje. To je razlika između vozača koji plaća zbog straha i nekoga tko plaća zbog znanja. A vi ste, s ovim što ste danas naučili, od onih koji plaćaju zbog znanja. Do sljedećeg puta. Pazite na sebe, pazite na svoje kočnice i ne plaćajte $1200 za problem koji se rješava s 20.